Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. Članovi Tamburaškog orkestra Miseri Kordija Šurmanci sudjelovali su na Međunarodnom festivalu umjetničke tamburaške glazbe u Osijeku i ostvarili izvrsne rezultate. A o tome će nam nešto više reći naša današnja gošća, gospođica Dolores Kordić, predsjednica i članica orkestra. Pa gospođice Kordić, prije svega dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan i vama, pozdrav vama i vašim slušateljima. Pa evo, prenesite nam ukratko vaše utiske i osjećaje nakon festivala u Osijeku i odličnih rezultata na kojima vam naravno čestitamo. Hvala vam puno. Pa osjećaj se ne može opisati riječima. Samo sudjelovanje na takvom događaju je jedno predivno iskustvo. I naravno, poslije nastupa jedan predivan osjećaj kad smo vidjeli predivne reakcije publike, mada nismo ni znali za rezultate jer smo rezultate tek dobili 3 dana poslije. I kad smo dobili rezultate, dakle mi smo ih prvo gledali preko live prijenosa i stvarno nismo mogli vjerovati, nismo htjeli nikome ništa javljati dok ne dobijemo na pismeno i tada smo podijelili na stranici i stvarno predivan osjećaj. Evo, možete vi samo upoznati naše slušatelje ako nisu možda negdje već pročitali, što ste zapravo osvojili? Tu je bilo više kategorija i mi smo u svojoj kategoriji osvojili smo dakle zlatnu plaketu. Nismo najbolji, ali smo osvojili zlatnu plaketu, dakle ostvarili smo 90 od 100 bodova. Svaka čast, stvarno, moram vas pohvaliti još jednom. Hvala vam puno. Evo, vi ste proslavili ove godine i 7. godišnjicu postojanja orkestra, pa bilo je tu vjerojatno mnogo lijepih događaja s kojih nosite lijepe uspomene, ali imate li možda neki koncert ili događaj koji vam je onako posebno ostao urezan u pamćenje i za koji smatrate da vam je omogućio daljnji razvoj na bolje? Pa kao što ste rekli, dakle svaki koncert i nastup nosi jednu predivnu uspomenu, ali evo, morat ćemo izdvojiti jedan koncert za koji smo se puno trudili, za koji smo radili, to je koncert koji smo održali prošle godine u dvorani Vatroslava Lisinskog u Zagrebu. Stvarno puno smo se trudili, to nam je bio jedan od velikih ciljeva da ga ostvarimo, jedno predivno iskustvo i zauvijek ćemo ga i pamtiti i nadamo se i u budućnosti još kojem koncertu u toj dvorani i naravno sada poslije ovog festivala ovaj će nam se nastup sigurno urezati u pamćenje. A evo, vi vrijedno radite tijekom godine, pa me zanima kakvi su vam planovi sad u nadolazećim ljetnim mjesecima, odmarate li preko ljeta ili ste opet bogati obvezama? Pa inače, preko ljeta smo uvijek bili najviše i zauzeti, dakle imali smo ciklus ljetnih koncerata pod nazivom Večernji zvon, to je kao neki naš proizvod kojeg smo održavali svake godine, na ljeto najviše. Nažalost, zato što smo svi stariji i pomalo samostaljujemo se, pa ćemo nažalost većina nas ide i raditi tijekom sezone, ali čim dođemo 9. i 10. mjesec kreću pripreme, pa ćemo održati Večernji zvon, nadamo se na jesen, da ne gubimo tradiciju. Gospodice Kordić, vama puno hvala što ste se odazvali našem pozivu i naravno puno vam želimo sreće i u daljem radu, samo tako nastavite. Hvala vama puno na pozivu. Naša današnja gošća u Vijestima Plus bila je gospođica Dolores Kordić, predsjednica i članica Tamburaškog orkestra Miseri Kordija iz Šurmanaca. A inače, ovaj tamburaški orkestar je sudjelovao na Međunarodnom festivalu umjetničke tamburaške glazbe u Osijeku i članovi su ostvarili izvrsne rezultate. Nama u nastavku slijedi kratak reklamni blog, a potom i naša najbolja domaća glazba.